Nije vrijeme za uživanje u prizoru. Potražimo tu princezu. Ja mislim da je Orašar zaslužio da nas dalje vodi. Ali, on je drven. Ali, zahvaljujući njemu, stigli smo do ovdje. Zahvaljujući još nekomu. Predati uzde panju. Pa toga nema nigdje na svijetu. Hoćeš li doći? Da. Idemo u palaču! Ne! Čekajte malo, gdje je mala? Nije važno, ne može otići s otoka. Osim ako nije morska sirena.